Pariz! U Parizu! Da ti se smiješ! Otiđi odavde. Počet ćemo s konjakom, djeco. Ovdje nema zraka! Ovdje nema zraka! A gdje vam je žena? Koja je od njih trijela prava? Ovdje je tako divan zrak. Sve miriše. Bom, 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 čiću moj. Ja sam Hamlet. Izađi iz rupe zvane život bombončiću moj.